Znate li što o prijavi koju je, odnosno o navodima Nacionala, da je predsjednik Republike tražio od SOE da se provjeri kuda cure informacije oko njegovih letova zrakoplova, odnosno helikoptera? Pa ne znam ništa posebno o tome, ono što je tu bitno. Zanimljivo je to, znači trebalo bi sad koga se istražuje, novinare ili se istražuje ove koji daju novinarima, šta je to? Ja ne komuniciram s to Lex AP. Ja ne komuniciram s tajnim službom. A, meni se čini da to djeluje da Bog Milanović sada malo mijenja uloge. Gledajte, ono što je tu bitno je da nije Hrvatska nabavljala Black Hawkove da bi služili kao taksi. To je cijela bit ovoga i važno je da to hrvatski ljudi znaju. Oružane snage su tu, njihova uloga nije niti da prate i štite, zato postoji Ministarstvo unutarnjih poslova i režim, primjerice kakav ja imam, ima i predsjednik Republike, ima i predsjednik Hrvatskog sabora. Ne vidim da iko od nas drugih tako lakonski poseže za sredstvima koja nisu taksi, pripadaju Hrvatskoj vojsci. To je bit cijele ove stvari.